Božemu pomoć prideci. Gospodine, povidi nam i pomoć. Hvala Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i uvijek vjekova. Amen. Aleluja. Odođi Istoče, duše sve, ohodi duše jenina, Oteci višnjom milosti, ugrudi što stvori. I nazivu naš Vječitelj, blagodan od nas Svevišnje, sudena živi ljubav plan i pomazanje duhovno. I prste desne očeve od vječnog Otca obećan i puniš usta besjedom. Zapali svjetlo u srcu, zadahni dušu ljubavlju, umrem očima tjelesnim, odreduj nas bez prestanka. Dušmana od nas otjera i postojani nanaj, ispred nas idi, vodi nas, da svakog zla se klonimo. Daj Otca da upoznamo i Hrista Sina njegova, i u tebu njihova, da vjerujemo se u ti. Uzvišeni Bog na sva nebesa, Iz prašine podiže u Boga. Aleluja. Hvalite sluge Gospodnje, hvalite ime Gospodnje. Blagosloveno ime Gospodnje, slavi do vijeka. Od istoka sunca do zalaska, hvaljeno bilo ime Gospodnje. Uzvišen je Gospodin nad sve narode, slava njegova nebesama visuje. Ko je kao Gospodin Bog naš, koji u visinama stoluje i gleda odozgo nebo i zemlju. Podiže iz prašine u Boga i izliva vodi siromaha. Da ga posadi s prvacima svoga naroda. Nerotkinji daje da
stanuje. Kao radosna majka djece brojne. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda. I u vijeke vjekova. Amen. Uzdiže je Bog na sva nebesa i iz prašine podiže u Boga. Aleluja. Ti si, Gospodine, razriješio okove moje. Tebi ću prinijeti žrtve zahvalne. Aleluja. Ja vjerujem i kada kažem, nesretan sam veoma. U srećenosti svojoj rekao, svaki je čovjek plaćan. Što da uzvratim Gospodinu za sve što mi je učinio. Uzet ću čašu spasenja i izazvati ime Gospodnje. Izvršit ću Gospodinu zavjete svoje, pred svim pukom njegovim. Dragocjene u očima Gospodnjim, smrt pobožnika njegovih. Gospodine, tvoj sam sluga, tvoj sluga sin službenice tvoje. Ti si razriješio okove moje. Tebi ću prinijeti žrtve zahvalne. Zazvat ću ime Gospodnje. Izvršit ću Gospodine zavjete svoje, pred svim pukom njegovim. U predvorima doma Gospodnjega. Pozdravljaj tebe, Jeruzaleme. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda. I u vijeke vjekova. Ti si, Gospodine, razriješio okove moje, tebi ću prinijeti žrtve zahvalne. Aleluja. Sin se Boži iz onoga što te pati nauči slušati. I postigavši savršenstvo, posta svima koji ga slušaju začetnik vječnog spasenja. Aleluja. Isus Krist, krajnji lik Božji, nije se kao plijena držao svoje jednakosti s Bogom, Nego sam sebe umjeni uzevši lik sluge, postavši ljudi pasličan. Obličjem čovjeku nalik. ponizi sam sebe, poslušan do smrti, smrti na križu. Zato ga preuzi si i darova mu ime. I
imena svakim imenom. Da se na ime Isusovo prigne svako koljeno, nebesnika, zemlika i podzemnika. I svaki će jezik priznati. Isus Hrist je Gospodin na slavu Boga Otca. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda. I u vijeke vjekova. Sin se Božji iz onoga što prepati, nauči slušati i postigavši savršenstvo, posta svima koji ga slušaju začetnik vječnog spasenja. Aleluja. Iz prve Petrove poslanice. Vi ste rod izabrani, kraljevsko svećenstvo, sveti puk, narod stečeni, da navještate silna djela onoga koji vas iz tame pozva divnom svjetlu svojem. Vi nekoć ne narod, a sada narod Božji. Vi ne bili, a sada mili. Bog branitelj, aleluja, aleluja. Bog branitelj, aleluja, aleluja. Poučit će vas o svemu, Aleluja, aleluja. slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Bog branitelj, aleluja, aleluja. Nećemo ostaviti siročad. Odlazim i vraćam se k vama i radovat će se srce vaše. Aleluja. Veliča duša moja Gospodina, I kliče duh moju Bogu mome Spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje. Od sad će me evo svi naraštaji zvati blaženom, jer velika mi djela učini sve silni. Sveto je ime njegovo, od koljena do koljena dobrota je njegova. Nad onima što se njega boje,
iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišljene, silne zbaci s prijestolja, a uzvisi neznatne, hladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela slugu svoga, kako obeća ocima našim. Spomenuti se dobrote svoje prema Abrahamu i potomstvu njegovu do vijeka. Slava Otcu i Sinu tomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Neću vas ostaviti siročan, odlazim i vraćam se k vama, i radovat će se srce vaše. Aleluja. Neka je blagoslovljen Krist na koga je Duh Sveti sišao u tjelesnom obličju. Njemu se utecimo i svoju molitvu potvrdimo riječju Amen. Pošalji Gospodine onoga koga si nam obećao poslati, da se tvoja crkva vazda obnavlja i pomlađuje. Amen. Nek svi narodi pjevaju tebi, kralju i Bogu, i Izrael nek postane tvoja baština. Amen. Ti si demone istjerao, iz naše sredine odstrani sablazni i pokvarenost. Amen. Ti si na pedesetnicu nadvladao babilonsku razdvojenost i raspršavanje. Po svome duhu ostvari jedinstvo i sveopćenitost vjere. Amen. Nek tvoj duh u nama boravi, da oživi naša smrtna tjelesa. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas, i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Gospodine, mi vjerujemo da je Spasitelj ljudskoga roda sada s Tobom u slavi. Usliši nam molitvu, daj da iskusimo njegovu prisutnost s nama do svršetka svijeta, kako je obećano. O Gospodinu našem Isusu Hristu, Sinu Tvojom, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, po sve vijeke vjekova. Amen. Gospod
s vama. I s duhom tvojim. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Blagoslivljajmo Gospodina. Bogu hvala. Kraljice, Neba, raduj se. Aleluja, aleluja. Jerkom si dostojna, mila nosi. Aleluja, aleluja. Uskrsnu kako je rekao. Aleluja, aleluja. Moli, moli Boga za nas. Aleluja, aleluja. Veseli se, raduj djevice Marijo, aleluja. Jer je uskrsno Gospodinu istinu, aleluja. Pomolimo se. Bože, koji si se udostojan razveseliti svijet uskrsnućem svoga Sina, Gospodina našega Isusa Krista, molimo te, privedi nas sve uskrsne radosti, po istom Kristu Gospodinu našem. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Jer mrtvima pokoj vječni daruje Gospodine. I svjetlost vječna svjetlila njima. Počivali u miru Božjem. Amen.